Pretvaranje razlomka u mješoviti broj, matematika 6, vježba broj 1, drugi put. Dakle, imali smo konzultacije, pa sam dobio uputu da u petom razredu ili u šestom razredu, kad se ovo radi, moram malo drugačije to dijeliti. Dakle, imamo, pokazali smo već prije, 3/5 se ne da zapisati kao mješovit broj, zato što je brojnik manji od nazivnika i on može biti samo 3/5. Dakle, 3/5 je 3/5 i njega ne možemo drugačije zapisati. Možemo ga samo zapisati kao decimalni broj, ali to nam sad i uglavnom i nije cilj ovoga. Ali možemo to pisati kao 3 podijeljeno sa 5 i onda dok podijelimo dobijemo da je to 0,6. Ali to ćemo objasniti, to smo objasnili i objasnit ćemo u drugim video instrukcijama. Uglavnom, 3/5 se ne da zapisati kao mješovit broj. Ali idemo u broj 5/5. Dakle, 5/5 je u stvari 5 podijeljeno sa 2. 5 podijeljeno sa 2 je 2. 2 puta 2 je 4. I onda ćemo ovdje napisati 5 minus 4 je 1. Dakle, ostatak je 1 i tu pišemo 1/2. Dakle, ovaj 1 pišemo u brojnik, a nazivnik 2 prepisujemo i onda kraća varijanta. 5/5 je 2,1/2. Na isti način ćemo riješiti ovaj zadatak, 10/3. Dakle, pišemo 10/3 je 10 podijeljeno sa 3. 10 podijeljeno sa 3 je 3. 3 puta 3 je 9, znači 10 minus 9 je 1. Ostatak je 1, pa tu pišemo 1/3. Znači, ovdje pišemo 10/3 je 3,1/3. Zašto? 10 podijeljeno sa 3 je 3, 3 puta 3 je 9, do 10 je 1. Dakle, možemo to i ovako kraće pisati. Evo, recimo, stavit ćemo 13/4. 13 podijeljeno sa 4 je 3, 3 puta 4 je 12, do 13 nam fali 1, znači 3, to je 3,1/4. I to bi bilo to za ponovljenu vježbu broj 1. Nastavak slijedi u vježbi broj 2. Još puno zadataka na ovu temu potražite na našoj web stranici i u našim zbirkama potpuno riješenih zadataka.